Drugu nedjelju do Šaša 10. prosinca slavili smo svete mise u Modranu, na Plehanu i u Poljarima. Upaljena je i druga svijeća na adventskom vijencu, svijeća spasenja. Ulaskom u drugi tjedan do Šašća pogled nam je snažnije usmjeren prema Betlehemu, jer znamo da se tamo rađa naš spasitelj i naše spasenje. Iz drevnog panja niče klica, a pustinja rađa neočekivanim cvijetom. Cijelo se čovječanstvo budi i izlazi iz tjeskobe, jer se Bog rađa u našem tijelu. Kroz ovaj tjedan molili smo Boga da svatko od nas otvori svoj život kako bi nada mogla nicati, cvasti, rađati se i ostati u našim srcima. Iščekivamo i molimo Gospodina da zapali naš život ognjem svoga duha i da nam pomogne prepoznati njegovu prisutnost koja zlo preobražava u dobro. Ako Bog u našim srcima pronađe nemir i zatvorenost, neka nam pokaže put opraštanja. Ako je u našem srcu oluja, neka u njega unese utihu i svoj mir. Čekajmo Gospodina upaljenom čežnjom i svjetiljkama ispunjenim budnošću. Ponedjeljak 11. prosinca obišli smo i podijelili sakramente pomirenja, svete pričesti i bolesničkog pomazanja starim i nemoćnim župljanima koji žive u našoj župi. Na taj način pomogli smo im da u ovom vremenu priprave za Božić, uistinu čista srca i duše mogu dočekati i provesti božićne blagdane. U susretu s njima očitovala se Božja ljubav i snaga njegove milosti, koju mi ljudi često puta zbog svoje tvrdoglavosti ne želimo primjećivati ili je jednostavno nije čemo, iako smo svjesni da bez nje ne možemo ništa učiniti. Ova stara praksa neka potakne sve ostale plehančane katolike kako bi svoje duše u ovom adventskom vremenu uistinu pripremili za proslavu Božića, neovisno o tome gdje ih je život odnio. U staračkom domu Lug u Derventi na brizi ima i katolika. Među njima su i troje župljana župe Plehan, koji su svoju vjeru zadojili po božnošću na Plehanu. Njih smo posjetili u utorak 12. prosinca u pratnji gospođe Brankice iz Dervente, koja im je najčešće u obilasku i na usluzi. Na dolasku nas je dočekala ravnateljica doma sa socijalnom radnicom, koja je susretljivo najavila katolicima naš dolazak. Ta vijest ih je sve osmjero obradovala. Osim troje župljana sa Plehana, među njima su još dvoje iz Novog Šehera, kod Žepča, dvoje iz Tuzle i jedno iz Doboja. Svi su iskoristili priliku, ispovjedili se, te su primili svetu pričest i bolesničko pomazanje. U utorak 13. prosinca
U Ministarstvu za izbjeglice i raseljena lica RS-a u sklopu redovnog programa rješavanja problema raseljenih lica, povratnika i izbjeglica potpisan je ugovor kojim navedeno ministarstvo ustupa Župi Plehan 21.000 konvertibilnih maraka za unutarnje uređenje filijalne crkve Svetog Nikole Tavelića u Modranu. Ugovor su potpisali ispred ministarstva gospodin Davor Čordaš, ministar, i ispred župe Svetog Marka Evanđelista Franto Tomas, župnik i gvardijan. Osim župe Plehan, iz Drvenskog dekanata pomoć su dobile i župe Koraće i Cer. Pripremama za Božić Hrvatsko kulturno društvo Napredak, podružnica Derventa, u četvrtak 14. prosinca u večernjim satima upriličilo je božićni prijem. Tom prigodom ravnatelj Hrvatskog kulturnog društva Napredak, podružnice Derventa, Framirko Filipović, pozdravio je okupljene goste i naglasio je kako je Božić uistinu obiteljski blagdan, te je svim okupljenima unaprijed čestitao božićne blagdane. Prijemu su nazočili i predstavnici vlasti ispred vlade RS-a na čelu s dopredsjednikom RS-a iz reda hrvatskog naroda gospodinom Josipom Jerkovićem, predstavnicima opće vlasti na čelu s načelnikom općine Derventa gospodinom Miloradom Simićem, te predstavnici vojske kao i veliki dio puka iz Dervente i okolice. Nakon čestitke ravnatelja podružnice, zahvaljujući dobročiniteljki gospođi Ankici Kjajić, djed Božićnjak podijelio je paketiće onim najmanjima, a druženje se nastavilo u suterenu Napretkovih prostorija u Derventi uz primjerenu zakusku. Da se u ovom tjednu na poseban način osjetilo da se božićni blagdani približavaju, osvjedočila su i kićenja u našoj župi. U četvrtak 14. prosinca gospodin Ilija Čalić, Čale, sa suprugom Jelom, te gospođom Anom Vrdoljak i neizostavnom gospođom Ankicom Kjajić okitili su božićni bor u filijalnoj crkvi Svetog Nikole Tavelića u Modranu. U petak 15. prosinca, zahvaljujući pomoći sestre Ankice Tomas, glavne medicinske sestre u bolnici dr. Framato Nikolić u Novoj Biloj, koja je inače rodom iz Žeravca, okićen je božićni bor te su ukrašene prostorije boravka Franjevaca na Plehanu. Iskreno se zahvaljujemo svima koji su sudjelovali u ovim kićenjima, kao i ekipi koja je borove za Plehan i Modran dovezla iz Odžaka. Udruga Plehan iz Slavonskog Broda upriličila je božićni domjenak u večernjim satima u subotu 16. prosinca. Na početku domjenka okupljene je u ime gvardijana Plehanskog pozdravio vikar Plehanskog samostana fra Franjo Dalibor Stjepanović. Uz božićnu čestitku vikar samostana okupljene goste je tragom evanđelja pozvao na ljubav i brigu za rodni kraj, jer je i sin čovječi bio poslan prvo izgubljenim ovcama doma Izraelova, što znači svoga kraja, a onda i svim ljudima. Pritome je fra Franjo Dalibor napomenuo da Plehan pripada Plehančanima onoliko koliko Plehančani pripadaju Plehanu. U ime domaćina gospodin Ilija Džepina, rodom iz Poljara, koji je u župi Plehan, pozdravio je goste i predstavio im rad udruge u protekloj godini. Na domjenku su bili prisutni i predstavnici civilne vlasti iz rodnog kraja s gospodinom Josipom Jerkovićem, dopredsjednikom RS-a na čelu,
gospodinom Davorom Čordašom, ministrom za izbjeglice i raseljena lica, te predstavnicima općinskih vlasti iz Dervente i Bosanskog Broda. Događaj su svojim prisustvom uveličali i domaći gradonačelnik gospodin dr. Mirko Duspara, te gosti iz Beograda i Plehančani sa svojim prijateljima.